Trenutno se nalazimo na selekcijskom polju BC instituta Zavoda za oplemenjivanje strnih žitarica. Ovdje radimo na istraživanju novih i testiranju postojećih sorata strnih žitarica. Ove godine smo u suradnji sa tvrtkom BASF naše sjeme započeli testirati sa Sistivom, jednom novom tehnologijom koja nam omogućava zaštitu sjemena strnih žitarica protiv najznačajnijih bolesti. Već u prvoj godini primijetili smo određene benefite sjemena tretirano sa Sistivom. Možemo vidjeti da je biljka jednostavno bolje podnijela ove stresne nepovoljne uvjete i također imamo jednu još dodatnu prednost da poljoprivredni proizvođači nisu morali pri ovim niskim temperaturama ići u prvi tretman fungicidnom zaštitom jer im je to Sistiva jednostavno omogućilo. Mi kao Axeral Croatia nastojimo donositi nove tehnologije, nove inovacije do naših proizvođača. To nastojimo raditi kroz dobar izbor sortimenta, ali i kroz tretmane sjemena. Dakle, jedna od tih inovacija je i tretman sjemena Sistivom, koje smo mi ove godine imali na sjemenu ječma Planet i na pšenici Bazilio. Sjetvom jarih ječmova u jesenskom roku dolazi do problema bolesti. Tu smo vidjeli prve rezultate sa fungicidom Sistiva koji zapravo nama omogućuje da ne trebamo tretirati sve do nekog ranog proljeća, čak i možda sve do zastavice. Ono što nas je iznenadilo još je ne samo što nema bolesti, nego što su biljke razvijenije od onih koje nisu bile tretirane. Zbog sigurnosti i zadovoljstva naših proizvođača, Axeral će i dalje raditi na kvaliteti dorade sjemena. Jedan od čimbenika koji nam podiže tu kvalitetu dorade sjemena je i fungicid Sistiva. BASF. We create chemistry.